dobar momak, igrao je nogomet, ali je bio igrač mali terena, nije veliki igrač mali terena je bio. Dribl je bio nehvatljiv, lijevak je bio, imao je finti, znao igrati lopte. Znao igrati lopte. U ono vrijeme svaki ga ti poželio da igra, super igrač bio dobar, zahvalen igrač. Baš ti hvala. I Brazilac je naravno. Brazilac, pa ja što ne Brazilac, žuti Brazilac.